Šta možemo očekivati? Jednu dobru utakmicu, spektakl na Kantridi, gdje se nadam da će Dinamo pobijediti. Niste ih pobijedili u zadnje četiri utakmice. Tako je, znači još jedan veći motiv za nas. Šta možemo očekivati u Rijeci? Niste ih pobijedili četiri zadnje utakmice, čini mi se. Sad će doći pobjeda. Idete na derbi u Rijeku u nedjelju, šta možemo očekivati? Pa šta možemo očekivati od svake utakmice Dinamo? Dinamo ide na pobjedu normalno u Rijeci. Nema nam većeg motiva od toga da nismo pobijedili zadnje četiri puta u utakmicama s njima. Rijeka ima odličnu atmosferu, odličnu momčad i bit će, jedva čekamo utakmicu svi. Koji rezultat predviđate? A pa koji bude pisan na semaforu 90. minuti. Hvala. Hvala.